Upravo te prve predstave odigrane u Pionirskom kazalištu, koje će svoje ime 1950. godine promijeniti u Zagrebačko Pionirsko kazalište, a 1967. u Zagrebačko kazalište. Varšava, Graz, Vijena, Moskva, Minhen i Linz, obujmimo svijet signalom iz Zagreba. Halo, ovdje radio Zagreb, čuješ li kad kažem halo, halo reći. Mi smo obožavali ne sebe u kazalištu, nego kazalište u nama.